nisi ovamo došao samo zbog razgledavanja. Što je to tako hitno? Grafiti, ima ih posvuda, po cijelom gradu. Mislim da govorim u ime svih kad kažem da je to glupost. Naviknuti smo na grafite. Niste na ovu vrstu. Mislim da nam netko nešto pokušava poručiti. Ideš, to uopće nisu ljudi. Ako nisi vidio, nisam ni ja.